Andrijana ne odustajati, mada je to lakše reći jer ne znam u kakvom se stanju nalaziš i koje te briga more, a vjerujem da te more. Što se tiče pravosuđa, to je jedan sustav koji je potpuno nenadziran, koji je voluntaristički, u kojem se događa niz stvari koje ne možemo objasniti. Kao predsjednik Republike napravit ću ono što sam rekao, imenovati na to mjesto osobu koja će biti beskompromisnog karaktera, nešto kao Elliot Ness, ali u pravosuđu. I kod toga ostajem. To će biti provedba. Više od toga ne mogu, ali to ću napraviti. Draga nada, alternativa je predsjednik tiranin. Protiv toga ću se boriti kao građanin, ne samo kao predsjednik. Predsjednik nema oko sebe hrpu ljudi koji pišu, odnosno takva hrpa i ako postoji mu ne pomaže. Predsjednik mora imati stav, ne bi trebao čitati iz blesimetra, govore koji su mu drugi pripremili, u pravilu to ne bi trebao raditi. Prema tome, nije tu pitanje fikus ili kaktus. Tu je pitanje da predsjednik ima govor, to je njegovo najveće oružje, da ima razum i da osjeća ljude. Vjerujem da imam sve od toga. Hvala Tomislave, lako je za moj stav. Hrvatska mora imati stav. A da bi imala stav, mora imati predsjednika s karakterom. I to je siže, nekakav sukus, u stvari svega onoga što radim. Jer da vas sad zavaravam nekakvim programima koje je napisala hrpa asistenata iz onog prethodnog pitanja, to ne dolazi u obzir. Dakle, tu sam i ponavljam, moj govor, moji stavovi i na kraju krajeva moj karakter koji se neće dopasti svima je nešto što Hrvatskoj može pomoći, a Hrvatskoj trenutno treba pomoć. Dragi Edgar, moderna, znatiželjna i progresivna Hrvatska, kako si to rekao, napisao i dobro zapamtio, je nešto što u Hrvatskoj nikad nije bilo iskorijenjeno, je ugroženo, ali borimo se i tu smo, pobijedit ćemo. Imamo dovoljno ljudi i neće svatko glasati za mene. Oni koji ne glasaju nisu neprijatelji i nisu nenormalni. To su građani ove zemlje koji su iz nekog razloga, iz nekog motiva, iz neke emocije, možda iz neke predrasude, izabrali nešto drugo. Ja ih pozivam da o tome razmisle, da svoje povjerenje poklone meni i da, kad kažem ima nas dovoljno, to ne znači da smo podijeljeni na dvije momčadi koji idu glavama jedni u druge. To znači da nas naprosto ima dovoljno, da od Hrvatske krenemo stvarati jednu normalnu zemlju u kojoj će se ljudi, kako to jednostavno zvuči, osjećati normalno i dobro. I to je sve, ali to nije lako. Zalažem se za kontrolu, naročito kontrolu onih koji su imovinu stjecali kroz obnašanje javne dužnosti. To je najosjetljiviji dio priče i najosjetljiviji dio u društvu. Naravno da ne možete svakome u svakom trenutku kontrolirati imovinu, mada postoje načini i za to. Ali to me manje zanima. Zanima me što je s onima koji su imali pristup i nadzor trošenju vašeg novca, tvog novca, i koji su u tom razdoblju dok su radili taj posao postali škakljivo bogati, odnosno stekli veliku imovinu. Da, smatram da to treba provjeravati i da tu treba biti krajnje rigorozan i čak i brutalan. Hvala vam na pitanjima, hvala vam na komentarima, hvala vam na kritikama koje mi pomažu, ali zaista ovo nije kliše, da neke stvari koje ne vidim, jer ne vidim sebe u ogledalu svaki dan i u svakom trenutku, popravim i da budem jasniji, ali da ostane opet vjera nekim svojim načelima, svjesan u isto vrijeme da se natječem za dužnost predsjednika Hrvatske, dakle jedne male državne zajednice u Europi, ali da isto tako svi zajedno moramo vjerovati u neka univerzalna načela koja nas vežu i koja nas čine pripadnicima jedne šire zajednice, zajednice ljudi.